Za čim stari ljudi najviše žale? Sigurno ste čuli za istraživanje u kojem su starije ljude na kraju njihovog životnog puta pitali za čime najviše žale. I skoro svi su isto odgovorili. Najviše su žalili za neiskorištenim prilikama. I najviše su žalili za time da su često rekli ne kada bi trebali reći da. I najviše su žalili za time da su se plašili i sramili uraditi nešto. Zar vi želite umrijeti sa sa Dođite na seminar Motivacija za život gdje ću vas naučiti kako živjeti izvan redan život i donositi odluke za sretan život ispunjen vašom svrhom. Imate samo jedan život i zaslužujete živjeti onako kako vi zaslužujete.